Dobro jutro i dobrodošli u još jedan jutarnji sat joge. Moje ime je Dario iz Medical Yoga Centra i danas ćemo lijepo napraviti jedan moj set za buđenje. Odabir vježbica koje su meni najdraže i kako najbolje pokrenem tijelo ujutro i spremim se za dan. Za početak sjednite lijepo prekriženih nogu, uspravne kralježnice. Glava je u produžetku, ramena su široko i dolje, ruke na koljenima. Dišite malo, zaklopite oči, umirite se. I sad počinjem sjedeći da aktiviram mišiće leđa koji su bili pasivni dok smo ležali. Možda osjetite neku bol iza nakon nekog vremena, ali to je ok, to nije nikakva loša bol, to je samo javljanje mišića nama da su aktivni, pa probajte sjediti što uspravnije možete. Noge su opuštene lijepo i ruke također. Uvijek počnem prvo razgibavanje vrata da malo potaknem mišiće, da dovedem cirkulaciju prema mozgu, da što bolje mislim kroz dan. Pa lijepo polako uz idući izdisaj okrenite glavu u jednu stranu. Ne forsirajte, ali idite do kraja. Udisaj sredina i izdisaj druga strana. Nastavite lijepo sami, polako. Udisaj sredina i izdisaj u stranu. Uz idući izdisaj, glava bočno ukom prema ramenu, lagano, nježno. Osjetite lijepo bočno istezanje vrata, udisaj sredina, pa izdisaj druga strana. Nastavite sami, mirno, polako. Idućim izdisajem spustimo bradu na prsa. Lagano spojimo zube cijelo vrijeme, udisaj natrag. I izdisaj polagano dolje. Nastavite sami lijepo, osjećajte tijelo, ne forsirajte. Pa ćemo polako kružiti glavom, uz udisaj po jednoj strani natrag i gore, uz izdisaj naprijed i dolje. Zubi još uvijek ostaju lagano spojeni kako bi bolje istegnuli prednju stranu vrata. Ispričavam se.
i poželi mijenjajte smjer kretanja. Uz idući udise glavu vratimo u sredinu i sada ćemo krenuti malo pokrenuti ramena, pa ruke pustite samo da padnu. Udisaj naprijed i gore, izdisaj natrag i dolje. Veliki krugovi, udisaj naprijed i gore, izdisaj natrag i dolje. Malkice možda mora boliti čak da bi što više napravili pokret i lijepo pokrenuli mišiće gornjeg dijela leđa. Druga strana, udisaj natrag i gore, izdisaj naprijed i dolje. Novi pokret koji sam uveo je lijepi, primimo se za koljena, udisaj naprijed, malo kružimo leđima, izdisaj natrag, držimo se leđa što više natrag, glava dolje da ih istegnemo, malo zaoblimo. Udisaj naprijed, u stranu, izdisaj natrag. Obje sjedne kosti su na podu i veliki krugovi. Neka vrsta mačke u kruženju. Druga strana, naprijed. Lijepo, baš. Izdisaj natrag, udisaj, uspravimo tijelo i sjednemo tako da je jedna peta bliže tijelu, druga ispred nje. Uspravimo se, ruke ispred tijela, udahnemo i uz izdisaj iz kukova pa leđa polako naprijed, lagano samo. Udisaj gore, izdisaj naprijed. Probajte ne podizati s jedne kosti guzu sa poda i lijepo izdužite se, ruke naprijed i glava lagano dolje. Još jednom gore i daleko naprijed. Ostanite, dišite. I statični položaj nisu pasivni, pa probajte uz svaki izdisaj još malo se spustiti niže, ukoliko tijelo da, nemojte forsirati i zaklopite oči i uživajte. Idući udisaj polako gore i mijenjamo nogu. Sad je prednja noga uz tijelo, druga je ispred, namjestite se lijepo, udahnite i ponovno uz izdisaj naprijed, udisaj gore i izdisaj naprijed. I idućim izdisajem polagano ostanemo.
naprijed, sjedne kosti duboko u prostirci, glava u produžetku tijela i svakim izdisajem probamo još malo ući dublje u položaj. Polako uz udise gore i izdisajem na sve četiri. Koljena su u širini kukova ispod kukova, ruke u širini ramena ispod ramena, prsti široko, kralježnice ravno. Idemo lijepo mačku napraviti, udise glava gore, kukovi gore, ne prejako. Izdise, zaoblimo leđa, guramo leđa gore i glava između ruku. Udisaj. Uvinemo. Izdisaj, lopatice široko dolje. Jedan udisaj i izdisajem polagano, sjednemo na pete. Desne dlane lijevi. Pa ponovno na sve četiri. Oslonimo se iza na nožne prste i lagano u psa prema dolje sa savinutim koljenima. Hodamo prvo u mjestu i stežući naizmjenično jednu pa drugu nogu. Sada se umirimo, nemojte pružati noge skroz, polako, polako. I uz udisaj preko koljena, u psa prema gore na koljenima, stisnite guzu, ramena natrag i dolje. Izdisaj preko koljena, u psa prema dolje sa savinutim nogama. Udisaj. Pas prema gore. Izdisaj. Pas prema dolje. Ako možete pružiti noge, pružite ih. Morate se osjećati ugodno i postepeno naravno pružamo noge. I sada ćemo pas prema gore bez koljena, udisaj pas gore, izdisaj pas dolje. Udisaj pas gore. I izdisaj na sve četiri. Lagano sjednite između peta.
ne jako između peta, samo da vam guza može proći. I oslonite se na dlanove natrag, prsa gore, dišemo, glava ne visi nego je aktivna, ali natrag. I polako se spuštamo, ako možemo, na podlaktice, glava natrag, ostanite malo ovdje. I ako ide lagano natrag, glava dolje, ali još uvijek je oslonac na ruke, i nemojte dizat koljena spoda. Uz idući udisaj prvo glava, pa polako gore i vratimo se na sve četiri. Dlanove okrenem prema sebi, čvrsto korijen dlana u pod i svaki dan ovo radite jer je to lijepa prevencija karpalnog tunela. Tijelo lagano natrag, korijen dlana u pod i osjećajte fino istezanje podlaktice. Možete raditi za stolom radnim, bilo gdje, ako nemate prostor za staviti dlanove, primite se rukom za dlan i vucite lagano dolje. Dobro, vratite naprijed, oslonac na prste, podignemo se i hodamo rukama do prstiju nožnih, doći tu da me vidite. Noge su pružene, stisnute, čvrsto i samo visimo za početak. Malo se možemo ljuljati lijepo, zivati lagano da pokažemo da smo opušteni ruke, klize po podu. I sada trbušnim mišićima probati se još malo niže spustiti dolje koliko ide. Noge čvrsto, glava visi. I onda se primite za palčeve. Možete staviti dlanove ispod stopala, možete se primiti za listove, za noge, gdje god da jeste. I rukama se još malo povucite dolje, noge čvrsto. Ako vam noge trepere, to je ok. Neka trepere, samo da su stisnute i čvrsto pružene. Polagano spustite kukove na prste, čučnite i uspravite se. Ruke su pored tijela. Ova vježba je izvrsna zato što isteže stopala, što ne radimo često, i usto daje jednu dozu ravnoteže, balansa. Probajte da je tijelo ravno. I naravno daje dozu zabave, jer ćemo sada postepeno zaklapati oči
i vidjeti možemo li stajati mirno, bit će teže, ali probajte se boriti jer time razvijamo ravnotežu. Ako stopala postanu vruća, prođite kroz to, treba im. Op. Osmijeh na licu je da, pa itekako poželjen. Dobro, polako ćemo sjesti. Prekriženih nogu i za kraj ćemo napraviti još dva pokreta da zaokružimo cijelo tijelo. Ja počinjem bočna savijanja polako, izdisajem u stranu, udisaj gore, donja ruka klizi, gornja ruka je pasivna. Samo polako krećem, kao između dva zida, probati se ne okretati prema naprijed i osjećajte istezanje bočnog dijela tijela. I sada možemo udisaj ruke široko, izdisaj u stranu, ruka preko glave, glava ne visi nego je aktivna lijepo, udisaj sredina, izdisaj, izvučemo se, druga strana. Koljeno se suprotno može malo dignuti, ali probajte kuku gurati da se ne podigne s jedna kost. Udisaj gore, ostavite ruke široko, izdisaj, jedna ruka uz kralježnicu iza leđa, druga na suprotno koljeno. Udisaj sredina, izdisaj druga strana. Nastavite sami, kralježnica ravna. I pogled prati kretanje tijela. Udisaj sredina i izdisaj polako, legnemo na leđa. Stopala su u širini kukova, moje nisu jer nema mjesta, ali može i ovako. Ruke pored tijela, dlanova okrenete prema gore. Malo se umirite. Dišite duboko, zatvorite oči i pokušajte se ne pomaknuti. Osjećajte svoje tijelo, osjećajte sada dobrobiti koje ste napravili pokretima. Opustite se, ako ste pustili glazbu, slušajte glazbu, ako niste, uživajte u tišini ili bilo kakvim zvukovima koje čujete. I osjećajte kako je svaki dah barem za malo mirniji, duži i dublji od prethodnog.
Polako ćemo se protegnuti. Vi koji možete, uz udisaj, pružene ruke preko glave, daleko natrag. I izdisajem polako, ruke spuštamo pored tijela, lagano otvaramo oči. I kako god znamo, na nježan način se vratimo. Eto, dragi moji, live satovi ponedjeljkom su gotovi, nažalost moramo raditi, sutra počinje sezona. Završili smo gdje smo i počeli, u maloj sobici, uskoj, ali dragoj. Vidite, kada nemate mjesta, možete se bilo kako namjestiti da vam paše. Uvijek možete raditi jogu, za jogu vam je potrebno 1,80 puta 60 praktički. Joge će biti jutarnje, ali ona će biti utorkom. Isto tako će vam biti u 7:30 video, ali nije live, jer nemam više vremena, ne mogu ovo stići, ali biti će i također biti će videi u našim online playlistama koje su plaćene. Pa ukoliko želite sa nama online raditi, javite nam se na mail info@mymc.hr, a ako želite mene da vam pomognem na neki način, javite mi se na mail dario@mymc.hr. Za kraj, ne znam da li vam je poznato, vrtići, odnosno grad, je dao odredbu da u dječjim vrtićima ne možemo imati jogu, odnosno bilo kakve aktivnosti koje nisu vezane za djecu. Tako da do daljnjega nismo tamo, ali imamo centre naše koji su Mesnička, Kvatrić, Špansko i Dubrava, pa se možete javiti i grupni satovi počinju sutra. A uz to imamo online jogu, ako nemate vremena, ako niste iz Zagreba, i ako ipak želite raditi našu jogu sa preko 25 sati mjesečno i individualne satove koji su dosta popularni sada pogotovo, pa javite nam se i pomoći ćemo vam. Napravili smo što god smo mogli da u ovo doba i u bilo koje doba djelujemo na vas da budete zdravija i sretnija osoba. Hvala puno što ste vježbali sa mnom. Ja sam Dario još jednom i želim vam ugodan dan i vidimo se kad god se vidimo. Pozdrav!